bilo, a onda su nastavili, ali ljudi toga nisu svjesni. Dobar dan, dobar dan, dobro jutro. Dobro. Evo, ide nazvan. Nam priča da... Dobro, dobio sam. Našao načina kako da realizira kompenzacijske mjere. Vidjet ćemo kako će reagirati gradonačelnik. Međutim, gradonačelnik i gradska uprava ne smije ostati pasivni na ovo. Žalosno je da se ovo ponavlja iz slučaja u slučaj, da donose određene mjere, a da nisu pripremljene amortizeri da se te mjere mogu na bezbolan način implementirati. Gradske mjere roditelja odgojitelja. Ove šlapice simboliziraju brojku neupisane djece. Tu ih ima oko 1000, 10 puta više. Pretpostavljamo da će biti neupisanih uslijed ukidanja mjere roditelja odgojitelja, a sva djeca neće moći biti upisana. Nedostatak vrtićkih mjesta multiplicirat će se zbog ukidanja mjere roditelja odgojitelja. Kompenzacijska mjera vrtići ne postoji. Grad Zagreb obećao roditeljima, javnosti, na sudu da će graditi vrtiće, do dan danas nije izgrađen niti jedan. Grad Zagreb nije osigurao niti jedno dodatno novo slobodno vrtićko mjesto. Vrtića treba odmah, a ne kroz 2 godine. Povećan broj zahtjeva rezultirat će i povećanje broja neupisane djece. Prošle godine je ostalo 4000 neupisanih. Dakle, na prošloj presici gradska vlast je rekla da ih je ostalo 1000 neupisanih. Znači, ponavljaju laži i ne staju s time. Djeca koja s 1.8. nemaju godinu dana, roditelji su podnijeli zahtjev za njih, takve zahtjeve oni smatraju nevažećima. Učimo vraćanje Ureda za demografiju. Demografska mjera roditelja odgojitelja koja je u fazi ukidanja, pripojena je Gradskom uredu za socijalno zdravstvo, branitelje i invalide, znači izgubila se, nema je. Ona je važna, pokazala je demografski učinak, ima dobre demografske pokazatelje i zahtijevamo da grad Zagreb donese demografsku strategiju. Znači, ne mogu se donositi stihijske odluke, ne planski graditi vrtići, čak se i ne grade. Vrtiće bi zgradili u jednom kvartu, pritisak sa zahtjevima je sasvim negdje drugdje. Što ste jednaki prava? U skladu s time smatramo da je ovaj prijedlog roditelja odgojitelja posve realan, da je ostvariv i klub Mosta u Gradskoj skupštini će snažno podržati ovaj prijedlog. Spremni smo biti inicijatori u rebalansu proračuna da se ta sredstva osiguraju i namjene za roditelje one djece koja neće moći biti upisana u vrtiću. Naime, problem upisa u vrtića bit će puno veći no što ga je u javnosti komunicirao gradonačelnik. Ne radi se tu samo o 1000 djece koja neće moći biti upisana u vrtiće. Riječ je o više tisuća djece koji će onda predstavljati objektivan problem da se njihovi roditelji zaposle. Na troškova, koliko grad košta mjera odgojitelj, roditelj odgojitelj, nitko nije vodio računa ili nisu željeli da se čuje činjenica da svako dijete koje jeste u vrtiću košta grad Zagreb oko 2000 kuna. Dakle, toliko je subvencija grada Zagreba za svako vrtićko dijete, a ostatak onaj manji plaća roditelj. Dakle, ovaj zahtjev da se roditeljima koji neće uspjeti upisati djecu u vrtić da neka naknada nije nikakav trošak za grad Zagreb. Oni kad bi tu djecu upisali u vrtić, te bi iste novce ili još veće novce morali dati za subvencije. Dakle, potpuno je legitimno pravo ovih roditelja da traže tu naknadu i mi ćemo to svakako podržati. Odgojitelje, kao što znate, već jučer skupina roditelja odgojitelja zajedno sa mnom je podnijela ustavnu tužbu i ja sam uvjeren da ćemo mi ovu protuzakonitu odluku Gradske skupštine i nelogičnu odluku Visokog upravnog suda uspjeti osporiti na Ustavnom sudu. Međutim, bez obzira na to, ponašanje Tomaševićeve vlasti je takovo da radi jednu destrukciju, jedan nered i jedan kaos, pogotovo kad je u pitanju funkcioniranja predškolskog sustava i ne treba ponavljati, na tisuće zagrebačke djece neće se moći upisati u dječje vrtiće sljedeće pedagoške godine. Međutim,
Podsjetit ću samo da do dolaska Tomaševića na vlast, a u periodu od 2016. do 2021. nije bilo neupisanog djeteta u vrtiće u gradu Zagrebu. Sad ćemo ih imati na tisuće. Ove godine oko 1300, sljedeće godine vjerojatno 5-6 tisuća. Što se tiče prijedloga udruge roditelja odgojitelja, da svako dijete koje nema mjesto u vrtiću, da obitelj bude financijski participirana zbog toga, podržavam to kao zastupnik i vjerujem da ćemo svi oporbeni zastupnici na sljedećoj sjednici Gradske skupštine zajednički iznijeti prijedlog uz jednu korekciju koju ću ja danas ovdje iznijeti, a to je činjenica da već sada za svako dijete koje je smješteno u privatni ili gradski vrtić Grad Zagreb subvencionira do 1600 kuna ovisno o primanjima obitelji. Prema tome, prijedlog će moj biti, i ja vjerujem da će cijela oporba to prihvatiti, da se u biti po svakom djetetu koje nije smješteno u dječji vrtić participira od strane grada prema obitelji do 1600 kuna, ovisno o socijalnom statusu obitelji. Kako se...